braći i sestre, ovdje u kapelici, studija Radio Marije, ne znam, i ovi koji nas slušaju i nas gledaju, ne znam, preko televizije, Facebooka, YouTubea, jedan pozdrav i vam čestitam svima, čestitam prije svega Sveta Uskrs, ne? I kako smo mogli čuti danas u ovim riječima, pogotovo u Evanđelju, koje je vrlo konkretno, ovo Evanđelje kaže da smo ja i ti ova Marija Magdalena. Prošao je Uskrs. Ja znam da puno neki od nas uopće nisu bili, nisu mogli biti na bdjenju, nisu bili na misi, imali su ovu duhovnu pričest, sudjelovali su aktivno na slavlja. Gospodin je sigurno prošao, ali danas je utorak. Danas je vazbeni utorak. Možda neko od nas je mrtav. Danas neko od nas ide u grob kao Marija Magdalena i nađe prazan grob. Ako se sjetite, Marija Magdalena i ova žena, i ova gospođa, ova žena koju je gospodin uhvatio u nekom preljubu, ako se ne varam, i je promijenila, nakon susreta sa gospodinom, je promijenila život, obratila se i dala cijeli život Isusu Kristu. Ova Marija Magdalena je ista koja je očistila, je prala, otirala kosom, ne znam kako kaže Evanđelje, otrla kosom i uljem, je dirala noge, intimnost Krista. I ova žena je vidjela u gospodinu, u Isusu Kristu, je vidjela, se zaljubila. Se obratila, se zaljubila i tražila gospodina. I sada ova ista žena, koja je zaljubljena u Kristu, to se točno vidi po ovom osjećaju, po ovom stavu koji apostol Ivan opisuje, da je zaljubljena i ona je, izvin, u komi, u krizi. Uđe unutra i ga nema. Nema onoga koga, njezinog gospodina, koja ona ljubi. Zamislite, zaljubljena žena koja ide u grob i nema više svog onoga što ona ljubi. Znači, nema više onoga u onome što je ona stavila cijelu njezinu sigurnost. I nađe ova dva anđela, i ona ni ne vidi da su anđeli. Ona je toliko u jednoj depresiji, ona je toliko u jednom trpljenju. Koga, sad se ne sjećam kako kaže ovdje, ženo, šta plačeš? Nema ni tijela. Želim reći da smo i mi to, koji smo, mi smo, sam počeo na početku, smo rekli da Marija Magdalena smo ja i ti. Zašto? Jer mi smo imali, ko više, ko manje, nije to bitno, smo imali jedan odnos sa gospodinom. Smo vidjeli u našim životima kako je Bog proviđao, kako nam je prostio grijehe, kako je u istinu ušao u našem paklu, a možda danas nađemo predan grob. I danas te hvata depresija. Izgubiš nadu. Jer se bojiš pandemije, se bojiš koronavirus, se bojiš izgubio posao, sada radi ovaj koronavirus, i sada kako ću platiti, kako ću kupiti stvari, kako ću? I onda smo utrpljeni. I vidiš, kako ja kažem uvijek, jer gledamo samo na centar Axis Mundi, koji je moj pupak. Gledamo da meni mora biti dobro, da meni, i onda, budući da sam ja centar svijeta, centar Sarajeva, centar Bosne, centar svijeta, centar svega, centar obitelji, jer svi moraju ugađati meni, svi moraju pomoći meni, i ne znam što. I onda, stvario sam od sebe jednog malog Boga, skinuo sam Boga iz mog oltara u srcu, sastavio sebe i ovaj Bog u meni, koji sam ja, i dolj samoga sebe, mi ne da život. I zbog toga dolazimo danas u grob, koji je, ovaj grob je su situacije ovog dana. Jer svako od nas danas je vidio svoj grob. Nije namišljao, ne znam, možda Patru, ne, ni njemu, isto, Rose Fiori, ne znam kako se kaže, sve. Ružec hvale. Da, kao da su ruže cvale, kako je lijepo. Ne, svako od nas je ustao mrmljajući danas i ne znam što, ne. I vidimo,
interesantno, jer u ovom trpljenju, u ovom beznađu, jer neki koji ne slušaju, možda danas odlučili abortirati. Neki koji ne slušaju danas, možda su odlučili da će ostaviti ženu. Ili obrnuto. I da neću više govoriti sa mojom suprugom i sa mojom svekrvom. Gotovo. Jer nemam više nade, ne mogu više. Govorim o ovom trpljenju, u ovom grobu, u onom što ti i ja živimo. Što se pojavi jedan čovjek. I ona misli da je vrtlar. Znači, Krist ima drugu, kako se kaže, neku licu, faca. I kaže, slušaj malo, ma kako kaže, slušaj, kaže, koga tražiš? A to je Isusa. Traži Bog, misle, ako si ga ti uzeo, reci mi gdje si ga stavio, jer ona je zaljubljena, fali njoj to, kao naša duša danas nam fali ovaj odnos sa gospodinom. Jer smo u grijezima, jer smo ono što smo govorili prije, ne? I kaže Isus njoj, Mario, kako ona čuje da je on je pozove po imenu, jer ime je poslanje osobe u židovstvu. Ime je osoba. Kada ona čuje ovaj glas, znači ima drugo lice, čuje Mario, čuje da je gospodin zove, onoga što ona voli, onoga što se ona, ja ga kažem učitelju. Kako kaže poslije koji je prelepo, Bog moj, Bože moj, ljubavi moja, da si ti, evo pusti me, nemoj me dirat, kaže on. Interesantno to. Jer danas preko ovog oltara riječi Božje, jer neki uopće nećemo dobiti sakramente, neki ne dobiju sakramente već tjednima. Danas gospodin dolazi u tvoju kuću, kako kaže ova, sad se nasjeća, ona Tereza Avilska, dolazi u tvojoj sobi, u ovom tvom grobu, i ti kaže, Misla, Dragan, Ljubica, te pozove, i ti osjetiš da nije umro i da je živ. I samo ovaj njegov poziv, koji je možda isti poziv koji su imali ovaj Adam i Eva kad su sagriješili, jer gospodin je išao kod njih zatražiti, ne? Ti oprašta. Ti kaže, ne, kako je bilo jučer, ne, kako će biti ovih dana u ovim čitanjima, ne brini se, nemoj se bojati, ja sam s tobom, ja te još poznam, ja znam koliko mi ti voliš, jako si se griješio, ja znam također koliko te ja volim, ne? Idi navijesti to ovim apostolima, ako su se sakreni, kukavice muškarci, kukavice. Žene draže gospodina, u ovo doba. Žena u ovo doba imala manje, kako se kaže, manje prava od jednog dječaka, ono što ima sad, Hristo u islamu, od jednog dječaka od 14 godina, onda one, Krist se očituje njima i kaže, vi sada, zadnji u društvu, idite javiti ovim kukavicam tamo, koji su zatvoreni radi straha. I ona krene, ona zaljubljena, krene. Tako da možemo vidjeti sad, da ne dužim, da ne peglam, kako je bitno, ako smo mi danas izgubili, jesmo, radi naše grijeha, jer pismo kaže da pravednik, psalam kaže da pravednik griješi 7 puta na dan. Pravednik, mi nismo pravednici, znači smo sagriješili više. Smo sagriješili, izgubili gospodina. Ga tražimo, ga ne nalazimo, on dolazi po nas, nas pozove, toliko te pozove sa takvom ljubavlju, da osjećiš tvoj gospodin, da, jer ova riječ na grčki je kirios. Ti osjećaš onoga koji te ljubi najviše, koji te ne sudi. Pazi, gospodin danas te ne sudi, te pozove, te ne sudi ako si sagriješio. Ga ne zanima. Želi samo ti pokazati tvoju ljubav. I ako ti prijanjaš danas, kaže, aj gospodin moj, ljubavi moja, evo me. Hvala ti.
daje nama slabima, zadnjima, koji smo sad griješili, koji ne razumijemo ništa u našoj povijesti, šta je bilo prije 20 godina, šta sam uradio u ratu, šta će biti preko sutra, ne razumijemo ništa, kaže ti koji imaš ovo iskustvo, sada idi navijestiti radosnu vijest. Koja je radosna vijest? Da Bog koji se bio utjelovio u Isusa Hrista, da nije umro, kako kaže prvo čitanje, vi Židovi koji ste ga stavili na križu, Gospodin je živ, je Kirios, onaj koji stoji na križu, je Gospodin, je živ i nije umro. I tako da ova riječ daje nama ogromno, puno nade, pogotovo onima koji su izgubili nadu, koji više se ne bore, koji su ušli u indiferentizmu. Ova riječ dođe i kaže, ne, Krist je živ. Nije istina kako ti kaže đavao, da Krist je umro, da Krist nije Bog, da Krist je samo čovjek. Nije tako. Nego Krist je umro i uskrsno i je i signor della storia, kako se kaže, Gospodin povijesti, tvoje i moje, Gospodin povijesti, i neće te nikada ostaviti samog. Ja, ovo je namještaj ove riječi danas. Tako da hrabro, ako imaš probleme kako imamo svi, evo, predaj se na ovoj misiji, predaj, stavi tvoje probleme na ovom oltaru, neka dođe Abraham, u istini, zaklad ovog tvog Izaka, ovog tvog problema. Kad dođe Gospodin, od ovog problema učinite nešto novo, od ono, stavi tvoju smrt, koji te ubija, ne znam, tvoja žena, dugovi, nemam pojma, da si nekoga ubio u ratu, nije to problem, ne. Ove tvoje smrti, stavi ovu smrt, daj Gospodinu, da on od ove smrti pretvara to u život. Jer je on Kirios, jer je on Gospodin. Kada je fantastično, sada ćemo se pomoliti i svako od nas i na televiziji, ne znam gdje smo ovdje, stavimo naše nakane. Imaš ti potrebe ili nemaš potrebe? Da Gospodin se zaustavi u tom životu, imaš. E onda stavi tvoje nakane. U ovoj molitvi, kada crkva moli, moli za se i svijet. Moli svakog čovjeka. Tako da možemo se pomoliti.